Drage učenice i učenici, dobar vam dan na početku današnje video lekcije iz matematike za treći razred srednje škole. Današnja tema je binomni poučak. Nakon ove lekcije moći ćete odrediti potencije binoma, razviti binom po binomnoj formuli, odrediti nti član u razvoju binoma po potencijama, odrediti koeficijent uz nti član u razvoju binoma po potencijama, odrediti član binoma za zadani nti član u razvoju binoma po potencijama. Na početku pripremite sve što vam je potrebno za rad, a po potrebi zaustavite video i pokušajte riješiti zadatke sami. Definirajmo na početku binomni koeficijent. Neka su n i k nenegativni cijeli brojevi, takvi da je k manji ili jednak od n. Binomni koeficijent jednak je broju načina na koji se iz skupa od n elemenata može izabrati podskup od k elemenata. Na primjer, u razredu ima 24 učenika, a potrebno je izabrati tročlano povjerenstvo. Nije bitan poredak učenika koje biramo, dakle samo je bitno da imamo tročlani podskup od skupa od 24 elementa. Označavamo ga na sljedeći način, tako da napišemo u zagradi broj n iznad broja k i to čitamo n povrh k. Primijetite da ovo nije razlomak, ne pišemo razlomačku crtu, dakle pišemo broj n iznad broja k i čitamo n povrh k. Ranije ste učili kombinacije, pa ste definirali da je broj kombinacija broj k članih kombinacija n članog skupa jednak broju varijacija k članih varijacija n članog skupa podijeljen brojem permutacija. To smo računali kao n puta n minus 1 puta i tako dalje sve do broja n minus k plus 1 kroz k faktorijela. U ovom razlomku i u nazivniku i u brojniku uvijek imamo k članova. Ovo je zapravo jednako n povrh k. Dakle, ovo je jedan način da računamo binomni koeficijent. Primijetimo da je broj varijacija n članog skupa, znači broj k članih varijacija n članog skupa, jednako n faktorijela kroz n minus k faktorijela. Pa se ova formula može pisati i na sljedeći način, odnosno binomni koeficijent računamo po formuli n faktorijela kroz k faktorijela puta u zagradi n minus k faktorijela. Kako izračunati binomni koeficijent džepnim računalom? Izračunajmo najprije bez džepnog računala, dakle po formuli 5 povrh 3 jednako je 5 faktorijela kroz 3 faktorijela puta 2 faktorijela. Prilikom računanja, ako 5 faktorijela raspišemo kao 5 puta 4 puta 3 faktorijela, uočavamo da možemo kratiti 3 faktorijela i 3 faktorijela i rezultat je 20 kroz 2, što je jednako 10. Na džepnom računalu postoji naredba NCR, što je druga funkcija tipke za dijeljenje, a ona računa binomni koeficijent. Postupak je sljedeći. Redom, na primjer, za konkretno 5 povrh 3, pritisnete 5, zatim pomoću tipke Shift i dijeljenje dobivate naredbu C i nakon toga unesete 3 te stisnete jednako. Također i na džepnom računalu dobivamo broj 10. Pogledajmo sljedeći primjer. Na koliko načina možemo izabrati tri slova iz skupa S jednako je A, B, C, D. Radi se o četveročlanom skupu, a mi biramo tri slova iz toga skupa. Dakle, N je 4, a K je jednako 3. Mi zapravo računamo binomni koeficijent 4 povrh 3, što računamo po formuli 4 puta 3 puta 2 kroz 3 faktorijela. Pogledajmo sada što to zapravo znači. Ako prvi član možemo izabrati na 4 načina, dakle možemo izabrati prvo slovo bilo koje od 4 ponuđena, a drugo slovo, nakon što smo jedno izabrali, biramo među preostala 3
a treće slovo biramo među preostala dva. Ukupan broj načina na koji to možemo napraviti je 4 puta 3 puta 2, što je 24. Međutim, u samom podskupu poredak nije bitan. Dakle, jedan izbor od tri slova ima 6 permutacija, što je zapravo uračunato u ovom umnošku 4 puta 3 puta 2. Ali 6 permutacija je zapravo 3 faktorijela i zbog toga moramo podijeliti sa 3 faktorijela. Ovo smo također mogli i po onoj drugoj formuli napisati kao 4 faktorijela kroz 4 minus 3 faktorijela puta 3 faktorijela. U oba slučaja dobivamo rezultat da imamo 4 tročlana podskupa. Pogledajmo sada zašto binomni koeficijent nazivamo binomni koeficijent, a do sada smo ga spominjali vezano uz kombinacije. Ranije ste učili kvadrat binoma, kub binoma, pa sam ja ovdje zapisala nekoliko potencija binoma. Dakle, binom je dvočlani izraz i imamo redom potencije na nultu, na prvu, na drugu, na treću, četvrtu i petu. Prilikom potenciranja binoma posebno sam označila koeficijente u razvoju binoma po potencijama. Dakle, kada imamo binom na nultu, bilo koji broj na nultu je 1, pa je tako i binom na nultu jednako 1. S druge strane, a plus b na prvu je zapravo a plus b, što možemo zapisati kao 1a plus 1b. Dakle, koeficijenti uz a i b su 1. U kvadratu binoma poznati su koeficijenti 1, 2, 1, pa dalje slijedi 1, 3, 3, 1 i tako dalje. Ono što možemo primijetiti da svaki red započinje i završava brojem 1, a ovako zapisani imaju oblik trokuta i zaista to nazivamo Pascalovim trokutom. Dakle, prvi član i posljednji član su uvijek broj 1, koeficijenti 1. Ostale članove dobivamo tako da zbrojimo po dva člana iz prethodnog reda, pa tako koeficijent 2 uz AB dobijemo tako da zbrojimo 1 plus 1, a koeficijent 3 dobivamo tako da zbrojimo 1 plus 2. Koeficijent 10 ovdje smo dobili tako što smo zbrojili 4 plus 6. U nekoj n-toj potenciji u razvoju uvijek će biti n plus 1 članova. Dakle, kvadrat binoma ima 3 člana, kub binoma ima 4 člana, odnosno 4 pribrojnika, a na primjer a plus b na desetu imat će 11 članova. Osim što su nam zanimljivi koeficijenti u razvoju binoma, zanimljivo je promotriti i eksponente u razvoju binoma po potencijama. Primijetimo da je u svakom umnošku dvaju članova binoma zbroj eksponenata uvijek jednak eksponentu binoma. Dakle, a plus b možemo pisati kao a na prvu puta b na nultu plus a na nultu puta b na prvu. Isto tako, u kvadratu binoma ovo smo mogli zapisati kao a na drugu b na nultu plus 2a na prvu b na prvu plus a na nultu b na drugu. Dakle, zbroj eksponenata 2 plus 0 je 2, 1 plus 1 je 2, 0 plus 2 je 2. Dakle, zbroj eksponenata uvijek je jednak n, što je eksponent binoma, a eksponenti broja a padaju od n do nula. Pa na primjer, kod a plus b na petu krećemo sa a na petu, pa na četvrtu, pa na treću i tako sve do a na nultu, dok eksponenti drugog člana broja b rastu od nula do n. Pa tako u prvom pribrojniku imamo b na nultu, zatim b na prvu, pa sve do b na petu. Još je jedan detalj kojega možemo uočiti u razvoju binoma po potencijama. Koeficijenti u razvoju binoma po potencijama su raspoređeni simetrično, to jest prvi i posljednji su uvijek 1. Drugi i pretposljednji su uvijek jednaki broju n. Dakle, ovdje imamo razvoj binoma po potencijama a plus b na petu, pa vidimo da je drugi koeficijent 5,
I pretposljednji koeficijent je također 5. Isto tako, treći pribrojnik i treći s desna su također jednaki, 10 i 10. Simetričnost binomnih koeficijenata proizlazi zapravo iz sljedeće formule. Ako računamo n povrh k po formuli ili n povrh n minus k, možemo uočiti da primjenom komutativnosti nije bitan redoslijed kojim ćemo množiti k faktorijela i n minus k faktorijela. Također, ovo nam je jedno korisno svojstvo, jer ako, na primjer, trebamo izračunati 25 povrh 22, onda je dobro znati ovo svojstvo simetričnosti, da će to biti jednak binomnom koeficijentu 25 povrh 3. A puno je lakše kad u nazivniku i brojniku imamo po 3 faktora, nego kad ih imamo 22. Na temelju svega što smo do sad naučili, pokušajte odgovoriti koja su prva dva i posljednja dva člana u razvoju binoma a plus b na 10. Dakle, n je 10, prvi član će biti a na 10, posljednji će biti b na 10, drugi član će biti 10 a na 9 b, a pretposljednji će biti 10 a b na 9. Dakle, potencije broja a krećemo sa 10, pa smanjujemo 9, 8, 7 i tako dalje, sve dok ne dođemo do 1 i 0, a potencije broja b kreću od b na 0, što je zapravo 1, a množenje jedinicom je neutralno, pa rastu b na 1 i tako dalje do b na 10. Prvi i posljednji binomni koeficijent su 1, a drugi i pretposljednji su jednaki n, odnosno u ovom slučaju 10. Kako zapravo glasi binomni poučak? Pa binomni poučak nije ništa drugo nego raspis binoma a plus b na n po potencijama, a on glasi n povrh 0, a na n b na 0, plus n povrh 1, a na n minus 1, b na 1, plus n povrh 2, a na n minus 2, b na 2, i tako dalje. Dakle, ono što smo ranije uočili, binomni koeficijenti su redom n povrh 0, n povrh 1 i tako sve do n povrh n. Eksponenti prvog člana a kreću od n i kod svakog sljedećeg pribrojnika padaju za 1, sve dok kod posljednjeg člana ne bude a na 0, a eksponenti drugog člana binoma broja b na 0 rastu od 0, 1, 2 i tako dalje sve do n. Dakle, a i b su nekakvi realni brojevi, a n je broj iz skupa prirodnih brojeva uključujući i 0. Pokušajte sada zaustaviti video i riješiti zadatak. Razvijte po potencijama binom x plus y na 6. Ako ste sve dobro napravili, trebali ste dobiti sljedeće rješenje. Pogledajmo sljedeći primjer. Razvijemo po potencijama binom 3x minus 2 na 4. Dakle, kao što smo ranije vidjeli po formuli, uvrštavamo, krećemo sa prvim binomnim koeficijentom 4 povrh 0, zatim 4 povrh 1, 4 povrh 2, 4 povrh 4. Prvi član potenciramo sa 4 eksponentom, a zatim pada na 3, na 2, na 1. I drugi član, gdje ovdje naročito obratite pažnju da je ovo negativan broj, minus 2, ide na 0, pa na 1, pa na 2, pa na 3, pa na 4. Dakle, ukupno moramo imati 5 članova, jer krećemo sa 0. Još jednu stvar. Pazite na potenciranje negativnih brojeva, dakle, kada potencirate minus 2 parnom potencijom, na primjer minus 2 na kvadrat, minus 2 na četvrtu, tada je potencija pozitivan broj, a kada potencirate na neparni eksponent, dobit ćete negativan broj. Također bih htjela naglasiti da je ovo dosta dug zapis, pa slobodno raspišite ako treba i u dva reda,
ali je jako važno da imate uredno i da je sve vidljivo. Nakon toga pojedinačno računamo binomne koeficijente i odgovarajuće potencije. Također pazite, 3x na četvrtu morate potencirati i 3 na četvrtu, što je 81, i x na četvrtu. I naravno paziti na predznake. Minus 2 na prvo je minus 2 i minus 2 na treću je minus 8. Kada smo sve to izračunali, u svakom pribrojniku, u svakom članu moramo pomnožiti koeficijente i dobivamo sljedeći raspis. 81x na četvrtu minus 216x na treću plus 216x na drugu minus 96x plus 16. U sljedećem primjeru trebamo razviti po potencijama binom 2x plus 3 kroz x na petu. Dakle, kao i u prethodnom primjeru, prvo ćemo sve uredno raspisati, uvrstiti. Dakle, računamo binomne koeficijente 5 povrh 0, 5 povrh 1, 5 povrh 2, pa sve do 5 povrh 5. A kod potenciranja moramo paziti kako ćemo razlomak potencirati. Dakle, uočite razliku, ovdje je potencija razlomka, a ovdje je binomni koeficijent. Nakon što sve izračunamo, dakle izračunamo binomne koeficijente, izračunamo potencije, sve po redu slijedu računskih operacija. Nakon toga ide množenje, a nakon množenja zbrajanje. I konačno dobivamo rješenje 32x na petu plus 240x na četvrtu plus 720x plus 1080 kroz x plus 810 kroz x na drugu plus 243 kroz x na petu. Najbolje je zapravo da su vam potencije složene po veličini, kako ne biste nekoga zaboravili, jer zna biti priličan broj članova. Mogli smo primijetiti u prethodnim primjerima da je razvoj binoma po potencijama dosta dugačak zapis, pa bismo si to voljeli skratiti. Primijetili smo također da se svaki član u razvoju binoma zapisuje na sličan način. Imamo binomni koeficijent n povrh k. Na nekom k plus prvom mjestu imamo an minus k i b na k. Pri tome se k mijenja od 0 do n. Dakle, kako je ukupno n plus 1 članova u razvoju binoma, za prvi član uzimamo da je k 0, za drugi član da je k jednako 1, a za neki rti član uzet ćemo da je k jednako r minus 1. Pa na primjer, ako tražimo deveti član, 9 manje 1 je 8, to znači uzimamo k je jednako 8. Također, binomni poučak sada možemo zapisati na kraći način. Uvodimo grčko slovo sigma, dakle ovo je suma ili zbroj. Zbrajamo pribrojnike ovog oblika, dakle opće članove, pri čemu k mijenjamo od 0 do n. Znači, prvi pribrojnik ovdje ćemo umjesto k upisati 0. Drugi pribrojnik umjesto k 1, a posljednji će umjesto k imati n. U sljedećem primjeru potrebno je odrediti osmi član u razvoju binoma 3x minus 2 na 11. Dakle, ako bismo sada išli ispisivati svih 12 članova u razvoju binoma, to bi jako dugo trajalo. A nama treba samo osmi član. Zapišimo prvo sve što nam je poznato. Znamo da je a, prvi član, jednako 3x. Drugi član je broj minus 2. N je 11. I sada treba odrediti k. Dakle, kao što smo ranije vidjeli, ako mi tražimo osmi član, za k uzimamo 8 minus 1, k je jednako 7. Uvrstimo to sada u formulu za opći član binoma. Dakle, računamo 11 povrh 7, 3x na 11 minus 7 puta minus 2 na 7. 11 povrh 7 računamo po formuli 11 faktorijela kroz 7 faktorijela puta 4 faktorijela. 3x na četvrtu, a minus 2 na sedmu je minus 128. I nakon što provedemo račun precizno i točno po redoslijedu,
dobivamo rješenje da je osmi član u razvoju binoma minus 3.421.440 x/4. U sljedećem primjeru trebamo odrediti srednji član u razvoju binoma x² minus 3y³, pa još sve na osmu. Što to znači odrediti srednji član u razvoju binoma? Možemo si prvo zapisati da je prvi član x², drugi član je minus 3y³ i znamo da je n jednako 8. Ranije smo rekli, ako potenciramo na osmu, imat ćemo 9 članova ukupno. Kako ukupno imamo 9 članova, to znači da je srednji član peti član. A ako mi računamo peti član, onda moramo uzeti da je k jednako 4. I sada opet uvrstimo sve brojeve u formulu za opći član binoma. Dakle, ne tako složenim računom, dobivamo kao i do sada da je srednji član u razvoju ovoga binoma 5670 x/8 y/12. Još jednom upozoravam da kod potenciranja pazite na pravila potenciranja, dakle x² pa na četvrtu je x². Ovdje imamo parnu potenciju negativnog broja, dakle minus će se izgubiti, y³ pa na četvrtu je y², a 3 također ide na četvrtu što je 81. U sljedećem primjeru trebamo odrediti onaj član u razvoju binoma 2x minus 1/x², sve na 18, koji ne sadržava x. Ovo je malo složeniji zadatak. Ispišimo prvo sve što nam je poznato. Prvi član je 2x, drugi član je minus 1/x², a n je 18. U ovom trenutku mi ne znamo koji je to član po redu. Pa idemo zapisati da je to neki k plus prvi član. Dakle, znamo da k uvijek moramo uzeti za 1 manje od rednog broja tog člana. Dakle, taj tk plus 1, taj član, ima opću formulu n povrh k, a na n minus k, b na k. Uvrstimo li ono što je poznato, dobivamo 18 povrh k, 2 na x pa na 18 minus k i puta ovaj drugi član na k. I sada možemo množiti ono što možemo množiti. Ne možemo izračunati 18 povrh k, ne znamo još koliki je k, ali možemo posebno računati 2 na 18 minus k, a posebno x na 18 minus k. Također, mi u ovom trenutku ne znamo je li k paran ili neparan, pa ćemo posebno izračunati minus 1 na k, a ostaje nam 1/x² što možemo napisati kao x² pa još na k, to nam daje x·2k. Sada po pravilima potenciranja možemo pomnožiti ove dvije potencije jednakih baza, gdje je baza x, a znamo da množimo potencije jednakih baza tako da im zbrojimo eksponente. Pa kada zbrojimo 18 minus k i minus 2k, dobivamo da je to x·18 minus 3k. Ovo drugo smo samo prepisali, to je jedan umnožak koji trenutno ne možemo izračunati jer ne znamo koliki je k. Ono što mi želimo je da naš član ne sadržava x, a to znači da ćemo mi zapravo računati x na nultu, odnosno da ovaj x·18 minus 3k mora biti jednako x na nultu. Pa ovo je jedna jednostavna eksponencijalna jednadžba. Ako su dvije potencije jednake, tada su im jednake i baza i eksponent, odnosno izjednačimo eksponente 18 minus 3k jednako je 0, odakle dobivamo da je k jednako 6. I sada, kad znamo da je k jednako 6, mi zapravo znamo da tražimo sedmi član, t6 plus 1, a on je 18 povrh 6, 2 na, ovdje piše 18 minus 6, što je 2 na 12, puta minus 1 na 6. I ovdje će biti x na 0, što je zapravo 1, tako da se radi o broju 76.038.144.
U razvoju binoma 2x minus r na sedmu, jedan je od članova minus 15120 x na četvrtu y na treću. Mi zapravo trebamo odrediti ovaj drugi član, odnosno odrediti r. Pa ispišemo ono što nam je poznato. Prvi član je 2x, drugi član b smo zapisali kao minus r i znamo da je n 7. Ne znamo koji je to po redu od članova, ali iz x na četvrtu, y na treću, znamo da 7 minus k mora biti 4, odnosno da k mora biti 3. Pa ćemo sada uvrstiti u formulu za opći član. Dakle, taj k plus prvi član mora biti jednak 7 povrh 3 puta 2x na četvrtu i puta minus r na treću. Kada sada izračunamo ovo što se može izračunati, pazite, minus r na treću, ovaj minus sam ja stavila na početak umnoška, te još pomnožimo minus 35 puta 16, vidimo da se r na treću dobiva iz sljedećeg količnika. Skraćivanjem dobivamo da je r na treću jednako 27y na treću, a to može biti samo ako je r jednako 3y. Na sljedećoj poveznici ili putem QR koda možete preuzeti zadatke za vježbu. Do sljedeće video lekcije, lijepo vas pozdravljam!